Evo nas u zračnoj luci Zadar. Nekoliko zrakoplova je sletilo u ovu zračnu luku jer to nisu mogli napraviti za Split. Tako da je ovdje već nekoliko stotina putnika i to iz raznih aviokompanija. Vidimo norveški jedan avion je tu sletio, nekoliko Ryanairovih, Croatia Airlines. Uglavnom zbog velikih problema u Splitu, zračna luka trenutno uopće na nju nije moguće sletjeti. Zbog toga su preusmjereni zrakoplovi najčešće na zračnu luku Zadar. Ovdje smo sada ispred zračne luke gdje vlada ogromna gužva. Kao što vidite, ljudi su se lagano pomirili sa situacijom da ne samo da više neće poletjeti za Split, nego također da neće tako skoro doći mogući organizirani prijevoz autobusima. Masovno se čeka na najam renta kara. Tako da, kako je sam pilot rekao za vrijeme izlaska, snađite se kako god znate.